Pozdrav svima. Meni je zadovoljstvo predstaviti jedan osvrt na važnu temu ne samo za obiteljske liječnike, nego za populaciju u cjelini na bilo kojem području, osobito u ovom nekom našem zapadnoevropskom krugu, pa onda u Republici Hrvatskoj. Pa ću vam pokušati nešto iznijeti o ulozi obiteljske medicine i javnog zdravstva u pomicanju, u promociji zdravog starenja i općenito skrbi za starije. Zašto je to zanimljivo, zašto je to važno, zašto je to uopće tema o kojoj evo i na ovom simpoziju govorimo? Vjerojatno svi to već znate, ali zbog težine teme, zbog važnosti teme, nikad je nije dovoljno ponavljati. Ko ima djecu ili ko je nedavno o takvim stvarima učio, još ima vjerojatno žive slike o ovim demografskim stablima, odnosno o pokazateljima udjela pojedinih dobnih skupina u ukupnoj populaciji u kojoj živimo, radimo. Dakle, ukratko, za sve nas naprosto mora biti sve prisutna činjenica. To nam je zapravo stvarnost. Mi živimo u situaciji pomaka i ovo je negdje između ove treće i četvrte, ove nazovimo piramide, koje nažalost više nisu piramide, nego idu prema nekom tom kruškolikom, pa čak i potpuno obrnutom kruškolikom obliku rasporeda udjela pojedinih dobnih skupina koje se na različite načine sad govore. To tipa da li je 50% svog stanovništva starije od 40 godina, ko što je plus minus u Hrvatskoj, ili je starije od 13 godina, ko što je u zemljama u kojima dolazi do eksplozije broja stanovnika, gdje mi naravno nismo. Mi smo u ovom dijelu gdje se naprosto dramatično povećava udio ovih starijih dobnih skupina. Dakle, kao što vidite da na početku 20. stoljeća udio onih starijih od 60 bio znatno manji nego ovih koji su do 5 do 10 godina, ta se situacija dramatično mijenja. To naprosto nije samo demografski podatak, nego slika naše svakodnevnice koja se ocrtava u svakom pojedinom aspektu našeg života. I nije tako davno bilo kad je doajen borbe protiv Alzheimerove bolesti profesor Mimica proteklih možda 10-ak godina nastojao studente i polaznike tečaja poput ovog navesti na razmišljanje koliko je važno to što živimo dulje, to što smo kao populaciji sve stariji, na način da smo polako prepoznali doživljavanje većih godina, dakle onog povećanog broja 100-godišnjaka, znatnog povećanja broja 90-godišnjaka doživljavali kao jedan od najvažnijih civilizacijskih dosega. I to svakako jest značajan civilizacijski doseg. Međutim, on je u isto vrijeme veliki pritisak i izazov što na zdravstveni sustav, što na sustav organizacije socijalne skrbi i općenito života. Kroz, naravno, ekonomske uticaje na društvo koji se možda najopipljivije ocrtavaju i plastično doživljavaju kroz osiguravanje što mirovina, a što kvalitetnoj pomoći kroz zdravstveni i socijalni sustav starijima, koje naravno u nekoj mjeri konzumiraju mlađe aktivno stanovništvo. I naprosto je pitanje odnosa spram starijih ne samo ono što je civilizacijski bilo da je mjera skrbi za nemoćne, za one kojima treba pomoć, neka mjera želje da se nekom pomogne, to polako prestaje biti fokus. Sad kad nam je to recimo postalo normalno da brinemo za starije i pokušavamo im pružiti maksimalnu moguću skrb, na svima nama kao društvo je da osiguramo kako da ta maksimalno moguća bude što bolja. Prepoznaje to svakako i Svjetska zdravstvena organizacija kao nositelj, možda zajednički nazivnik svih pokušaja ozbiljnih međunarodnih institucija da se sa izazovima starenja nosi, i među tim izazovima svakako je Alzheimerova bolest,
kao najčešći oblik demencije, odnosno popuštanja kognitivnih funkcija, a koji je pak kao sam za sebe jedan od najznačajnijih bremena koje nosi starost, odnosno dublja životna dob. Dakle, prepoznata je i od strane Svjetske zdravstvene organizacije, koja je naprosto vrlo eksplicitno u svom sustavu razmišljanja, najeksplicitnije što može, zatražila od svake od nacija, odnosno od svojih članica, da razviju specifične oblike borbe protiv Alzheimerove bolesti. To naprosto dovoljno govori o težini i o ukupnom javnozdravstvenom značenju kognitivnog popuštanja, na koje ću se ja, kao što vam govorim, pokušati osvrnuti kao na jedan od najvažnijih elemenata oko kojih se vrti organizacija skrbi za starije kroz rad u obiteljskoj medicini. Dakle, brojke zapravo nisu bitne kolike su u apsolutnim iznosima, to je naravno za one koji su skloni brojevima i koji imaju potrebe direktno uspoređivati te brojeve. Za svakog od liječnika, socijalnih radnika, medicinskih sestara, bilo kog drugog koji je direktno uključen u rad sa starijima, a i svakog od nas, važno je naprosto imati na pameti da su deseci miliona ljudi u svijetu evidentirani s kognitivnim popuštanjem, da njihov udio u populaciji raste, a sa kvalitetom skrbi raste i vrijeme njihovog kvalitetnog života, pa i onog manje kvalitetnog, i time se stavljaju novi i novi izazovi pred sve nas koji se s takvim stvarima bavimo i želimo ih adresirati. Dakle, naprosto je to područje rada koje će postajati sve značajnije i brojnije. Na nama je, ponavljam, da osiguramo i dovoljna sredstva da ta skrb bude što kvalitetnija. Dakle, preko 100 milijuna oboljelih do polovice 21. stoljeća. Dakle, uvijek je te brojke, koliko nam je god moguće dobro korelirati s nekim drugima, stavite to u kontekst, recimo, činjenice da će 2050. godine najčešća bolest i najveće opterećenje na sve budžete naroda i država u budućnosti biti depresija. Dakle, kad zbrojite depresiju i kognitivna popuštanja, njihov učinak će biti čak iz naše trenutne perspektive teško saglediv. U svakom slučaju tražit će još i nove pristupe na koje je na nama da ih razvijemo. Sad, gdje smo mi tu u smislu udjela starijih u općoj populaciji? Zadnja potpuno pouzdana informacija je zapravo ona od posljednjeg popisa stanovništva iz 2011. Kao što vam je možda poznato, popisi su planirani i u pravilu provođeni svakih 10 godina. Dakle, ove godine planiran popis stanovništva koji je što zbog epidemioloških, što zbog nekih drugih razloga odgođen. I sad on bi trebao dati odgovor na to gdje smo mi sad u odnosu na ovih 17,7% starijih od 65 godina. To je možda kao memento za one koji nisu toliko u tome. Dakle, stariji od 65 se računaju kao stariji. Sad, dakle, 2011. je njih bilo 17,7%, a koliko ih ima sad zapravo je veliko pitanje. Nažalost, ja osobno sam stava da je ta brojka značajno veća, dakle, da se ona ne zna sasvim sigurno, točno iz mnoštva razloga. Jedan je značajna depopulacija cijelog područja Republike Hrvatske, za koju ne možemo reći točno kolika je, pa onda sve one poznate situacije s prijavljivanjem, neprijavljivanjem. Međutim, još je jedan element vrlo važan u toj depopulaciji, što naravno gubimo poglavito mlađe stanovništvo, ne odlaze oni od 65 plus, nego uglavnom oni do 65, tako da usudio bi se predviđati da je u ovom trenutku sasvim sigurno najmanje svaka četvrta osoba oko vas na području Republike Hrvatske starija od 65. Sa svim što to znači, uplatama u mirovinski sustav, aktivnim angažmanom u javnom sektoru ili možda ekonomski najvažnije,
a to je funkcioniranjem kroz privatni sektor i na taj način punjenjem proračuna zapravo za sve u javnom sektoru. Sad, gdje je tu obiteljski liječnik? Svi sustavi zdravstvene zaštite u zapadnom svijetu, tako naravno i kod nas, stavljaju zapravo obiteljskog doktora u centralnu poziciju u cijelom zdravstvenom sustavu, nažalost ne toliko po važnosti u osmišljavanju liječenja i u aktivnoj ulozi u liječenju, koliko u činjenici da kroz ovu gatekeeping kontrolu, odnosno usmjeravanje troška na ovo ili ono mjesto, obiteljski liječnik zapravo ima uvid u svakog pacijenta i u konkretne stvari koje se s njim događaju. Ponavljam, nažalost, ne u toj mjeri da i znanjem utiče na usmjeravanje tog u kom smjeru obrada pacijenta zapravo ide. Bilo bi dobro da ta aktivna uloga bude što važnija. I onda još jedna stvar, to je kontinuitet skrbi, što znači da pacijent zapravo zbog bilo kakve bolesti i zbog organizacije sustava, ponavljam u većem dijelu zapadnog svijeta, a kod nas svakako, dakle pacijent je kontinuirano na neki način osuđen ili povezan sa svojim doktorom. Dakle, i na početku svoje bolesti i kad ta konkretna akutna bolest čak se izliječi, pa možemo govoriti o remisiji u toj fazi, ali doće nažalost neka druga ili će neki drugi kontekst života se promijeniti i opet će taj liječnik biti tu. Dakle, obiteljski liječnik je kontinuirano uz pacijenta i to mu daje jednu specifičnu poziciju u odnosu na skrb za starije i probleme u starijima, dakle poglavito kognitivno popuštanje i depresiju. I dostupnost koja je možda u pandemiji kojoj svjedočimo nešto smanjena, ali generalno možemo govoriti da su liječnici obiteljske medicine nedvojbeno najdostupniji element zdravstvenog sustava i zapravo ocrtavaju zdravstveni sustav u cijelosti pred svakim od pacijenata. Sad, osim toga, svaki od obiteljskih liječnika je, ovisno o svojim afinitetima, znanjima pa i etici, povezan sa svojim pacijentima i poznaje njihovo medicinsko znanje, stanje, i ne samo medicinsko stanje, nego i socijalni kontekst. Dakle, i visinu prihoda, i način života, i navike, i sve što definira čovjeka povrh samog simptoma, odnosno već određene MKB dijagnoze. Malo smo dotaknuli taj kontinuitet skrbi o kojem bi mogli govoriti puno više i koji je svakom ko je imao neku dugotrajniju bolest poznata, ja vjerujem u dobrom svjetlu, osobito je zato što je jedan od elemenata rada u obiteljskoj prilagođavanje aktivnosti potrebama pacijenta. I onda se u pravilu događa da stanja koja iziskuju dulje i kontinuirano liječenje naprosto i stvaraju značajnije veze pacijenata i njihovih liječnika i onda se iz tih interakcija naravno razvijaju i odnosi koji su preduvjet za buduće razvijanje i samih terapija. Ono što je na području kognitivnog popuštanja važno, naprosto svjedočimo proteklih 10-ak godina o povećanoj svjesnosti lomova, odnosno somova, odnosno obiteljskih doktora. Ovo je lom i som zapravo znači liječnik obiteljske medicine ili specijalist obiteljske medicine, što kroz različite oblike, odnosno stupnjeve edukacije koje su prošli ti liječnici, zapravo pruža ipak različitu skrb njihovim pacijentima. Dakle, u području kognitivnog popuštanja to znači da smo sve skloniji prepoznavati probleme iz aspekta kognitivnog popuštanja i na njih adekvatno reagirati. Što mi to zapravo vidimo? Vidimo jedan zapravo prirodan trend, odnosno prirodan tijek funkcija kognitivnih koje mogu, kao što je prikazano u ovoj zelenoj liniji, žao mi je na engleskom, ali zapravo je to internacionalni sve prisutni način za objašnjavanje nečeg što nam je poznato, a zapravo je potpuno jednako u cijelom zapadnom svijetu kojem inkliniramo. Dakle, normalne kognitivne funkcije
su u načelu stabilne kroz vrijeme. Svakako pokazuju stanovito padanje ukupnog učinka, dakle ukupne nekakve, je teško mjeriti osobu u njezinim 30. godinama, s istim tim učincima u 80. godinama, oni su ipak nešto slabiji. Dakle, oni polako padaju. Međutim, nas zanimaju oni koji padaju preko sve mjere, pa tu negdje jako ubrzavaju. I oni, to recimo u najgorem slučaju završavaju u ovom nekakvom ozbiljnom kognitivnom popuštanju, odnosno u demenciji, odnosno u nefunkcionalnosti osobe. Ono što mi možemo, pa i moramo, je što ranije prepoznavati ove srednje, a po mogućnosti još ranije ove prekliničke znakove, dakle ove tihe faze, grubo govoreći kako bi skupili dovoljno znanja, ulovili neke parametre koji bi kognitivno popuštanje, odnosno demenciju, još malo pomaknuli prema onim bolestima za koje vrijedi raditi screening, odnosno prepoznavati one rane faze koje smo u stanju prepoznati, s kojima se nešto može učiniti i koji mogu onda prevenirati na robustan i statistički uvjerljiv način da neće napredovati do onog što ne želimo, dakle do demencije. Dakle, u ovom nekom aspektu prepoznavanja oštećenja moždanih koje jedva da pacijenti primjećuju ili ne primjećuju, do mjerljivih popuštanja koje možemo utvrditi poznatim nam instrumentima, ali pacijenti još nisu primijetili odstupanja od dnevnog funkcioniranja. Dakle, u tom aspektu, a nikako u ovom kad već naglo ubrza to propadanje, bi trebali nastojati svi skupa djelovati u skrbi za te stvari. Malo dodatno obogaćivanja, dakle, kad govorimo osobito kod starijih, dakle, starijih od 65 godina, onda uobičajeni simptomi apatičnosti, anksioznosti ili depresije naprosto uvijek imaju tu jednu dimenziju ne samo čistog psihijatrijskog simptoma, nego i mogućnosti da je taj simptom dio nekog šireg sindroma, odnosno slike da li kombinacije sa depresivnim poremećajem ili kognitivnim popuštanjem. Onda se polako ti primijećeni u pravilu psihijatrijski simptomi pojačavaju u smislu da nekakva agitacija, agresija i podražajnost postaju značajniji, sad su oni već tu negdje bliže tom nekakvom oštećenju koje ide prema kognitivnom popuštanju ili raspadu osobnosti i uvijek smo mi tu negdje na granici između psihičkog poremećaja i nečeg onog što bi bilo organsku podlogu i kognitivno popuštanje koje zapravo izlazi iz oba ta dva osnovna elementa. Sad, naravno, za svakog od njih se snalazimo u principu s različitim skupinama lijekovima. U ovom najranijem stanju naprosto pomažu najviše memantini i inhibitori kolinesteraze, pa onda imamo ono što je mnogostruko češće i daje se zapravo početnički bi se reklo i za sasvim druge indikacije, ali anksiolitike, antidepresive i antikonvulzive u starijoj dobi zapravo je teško razlučiti nema li u propisanih posljednjih 10 lijekova iz te skupine i onih koji sigurno pokrivaju neki od simptoma već početnih razvoja kognitivnog popuštanja. I naravno ozbiljni psihotici u nekakvim budućim fazama. Zašto to sve govorim? Zato što je jedna od važnih uloga obiteljskog liječnika na ovom području da bude u toku i sa ozbiljnim i kliničkim istraživanjima ranijih faza, jer one zainteresiranim i pacijentima koji si mogu to priuštiti, imaju suport okoline da u tom sudjeluju, mogu značajno imati kvalitetniji život ukoliko u nekakva istraživanja budu uključena, a to je zapravo u ovom trenutku uvjerljivo najkvalitetniji način za adresiranje još tog nejasnog dijela liječenja kognitivnog popuštanja, jer mi za demenciju, odnosno uznapredovalo kognitivno popuštanje, nemamo lijek, nego imamo samo načine da na neki način usporimo progresiju propadanja. Dakle, to je zadaća obiteljskog, da naprosto vidi o čemu se radi i da prati kako može najkvalitetnije pomoći čovjeku.
Da je za to postoje vrlo uvjerljivi biokemijski i elementarni organski preduvjeti, je poznato. Oni se ukratko mogu sažeti u prikaz koji govori da otprilike 10 do 15 godina na nekim demografskim krivuljama ranije se primjećuje u populacijama povećanje učestalosti i rasprostranjenosti amiloidnih plakova koji su očito ako ne najuvjerljiviji, a svakako jedan od važnih temelja za nekakvu osnovu za nastajanje kasnije demencije i zapravo demencije kao kognitivnog popuštanja. Dakle, ovo je razlog koji nam daje argumentaciju da se bavimo s istraživanjima na ovom području kako bi iznašli dalje neke elemente da kvalitetno preveniramo intervencije u otkrivanju kognitivnog popuštanja. S tim se ljudi bave već dugi niz godina, još iz 19. stoljeća postoje pokušaji da se to neko stanje kognitivnog popuštanja koje još nije narušeno do stupnja demencije kvalitetno nazove. I u ovom žutom polju vidite samo opisane i objavljene entitete koje su kao takvi jedno dulje vrijeme bili prepoznati u znanstvenoj i stručnoj javnosti, pa se govorilo o benignoj staračkoj zaboravljivosti, o oštećenju pamćenja povezanog sa starosti, blagim kognitivnim popuštanjem bez demencije i slično tome. Dakle, različiti autori, kao što vidite, su različita vremena zapravo vrlo slične, ali ipak diskretno različite entitete razlikovali i opisivali, a za sve njih je zajedničko da oni nisu više normalna kognitivna funkcija, da je ta kognitivna funkcija propala više nego što je očekivano za samu dob, ali još nije nastupila demencija. Kad imamo i kognitivno popuštanje i promjene u ponašanju koje primjećuje okolina, ali i onim kognitivno izvedbenim funkcijama organizma naprosto su nastupile te promjene. I izazov za obiteljske doktore u toj skrbi za kognitivno popuštanje kao oblika skrbi za starije je i snalaženje u tom raspodjelu kad se i o kakvom obliku kognitivnog popuštanja radi. Svakako je Alzheimerova bolest kao jedan zajednički nazivnik za demencije zapravo to i s razlogom, jer do 80% svih demencija je Alzheimerova bolest. Nakon nje dolazi vaskularna demencija. Sad zašto je to važno? Zato što ta vaskularni oblik demencije je nažalost najjasniji plod nepotpuno kvalitetnog rada liječnika zaduženih za dulji skrb o nečijem zdravlju, zato što to je demencija koja proizlazi iz mnoštva malih tromboza i okluzija koje ili su povezane s aterosklerozom ili sa nekontroliranim krvnim tlakom, koje je naprosto nužno kvalitetnije u ranijim fazama života u onom aspektu kontinuiteta o kojem smo govorili ranije, kvalitetnije adresira. Dakle, Alzheimerova bolest praćena sa vaskularnom demencijom, nakon nje otprilike u usporedivoj učestalosti se javlja demencija Levijevih tjelešca, pa onda frontotemporalna demencija kao najčešći oblici demencija, koja je zapravo iskusni i neurolozi, ali čak i iskusni obiteljski liječnici su u stanju već i temeljem razvoja kliničke slike najvažnijih simptoma i područja zahvaćanja kognitivnih funkcija polako razlikovati. Svakako, skrb se za ove pacijente odvija u nekakvoj uskoj suradnji s neurolozima. A što mi u obiteljskoj, odnosno u primarnoj zaštiti moramo raditi? Dakle, kad kažemo u primarnoj, to su prvenstveno obiteljski liječnici, ali svakako i patronažne sestre, a i socijalni radnici. Dakle, prvo, afirmirati svjesnost i prepoznavanje ranih znakova mogućeg kognitivnog popuštanja koji su ovdje nabrojeni, a koji su svakom ko radi s takvim pacijentima uglavnom i poznati. Ali to nije ih loše ponoviti, to je nedavni gubitak pamćenja, to je uvjerljivi najčešći razlog, međutim ima vrlo nisku specifičnost i ukratko bi mogli reći da nam jedino može služiti kao poziv na pažnju, nikako ne
jasno upućivanje, a najmanje ne postavljanje dijagnoze, zato što svjesnost o kognitivnom popuštanju zapravo više govori o tome da ste svjesni da svojeg funkcioniranja i svoje osobnosti i u pravilu su tu češće radi o depresivnim simptomima i nekim drugim pa i organskim razlozima kognitivnog popuštanja, a manje o samom kognitivnom popuštanju, jer kad ono već popusti, onda naravno osoba i gubi mogućnost uvida da ima neki problem. Zatim su to teškoće u obavljanju običajnih aktivnosti koje naprosto svako iz primarne zdravstvene zaštite jednostavno lako i brzo uočava, jer se mijenja neka rutina. Otežan govor je vrlo uvjerljiv i lako se primjećuje taj problem. Nesnalaženje u prostoru i vremenu su dvije vrlo važne dimenzije kognitivnog popuštanja i poznati testovi zapravo ciljano testiraju jednu i drugu kognitivnu funkciju i svaku za sebe valoriziraju. One su nakon oštećenja akutnog, odnosno kratkotrajnog pamćenja vrlo važne u postavljanju dijagnoze Alzheimerove bolesti. Svakako je propadanje apstraktnog mišljenja isto tako gotovo da je patognomonično, međutim je apstraktno popuštanje na tom području teže uočljivo, jer se ono na neki način očekuje s godinama. I sad kad se vratimo na onih prvih nekoliko slajdova, s povećanjem udjela starijih ljudi i s primjećivanjem da oni naprosto manje su skloni razgovaranju o apstraktnim sadržajima ili osvrtanju na takve sadržaje, će ocrtavati, sigurno je ova točka kontinuiteta apstraktnog mišljenja će biti zahvat u nadolazećem razdoblju. Naravno, promjene osobnosti, gubitak interesa moraju biti jedan od poziva na pažnju. Samo kao podsjetnik bilo kome, ovo je još jednom engleski, ali rekli smo da smo po tom pitanju svakako dio zapadnog svijeta. To je najpoznatiji zlatni standard, to je Mini Mental State Exam, kao test koji nije namijenjen za otkrivanje blagih popuštanja, nego inicijalno osmišljen kao test za otkrivanje demencije. Dakle, ukratko radi se o testu koji će u pravilu svi pacijenti koji imaju neki problem imati evidentiran, sve u svemu ima 30 mogućih bodova, sve manje od 24 se računa kao popuštanje, a sve manje od 19 je ozbiljna demencija. Međutim, jedan od izazova obiteljske medicine je kratko vrijeme po pacijentu koji nam je na raspolaganju, pa je onda naprosto važno da pronalazimo i testove koji traže manje vremena nego Mini Mental, pa tako postoji Ultra Mini Mental Examination koji imaju 5 bodova. Ukratko su detalji ovdje, kog zanima, lako će naći dodatne podatke, a važno je znati da postoji sve veći broj testova i to je ono što sam ranije spominjao, da je svjesnost o tim testovima sve veća. Dakle, uz Mini Mental, tu je Montreal Cognitive Assessment, skraćeno MOCA, koja je dostupna i preko tražilica, koja je još sveobuhvatniji test sa znatno većim osjetljivosti, a i specifičnosti, osobito za blaže oblike popuštanja. A osim još testa crtanja sata, mini koga i drugih nekih manjih, ali praktičnih testova za one koji žele znati više, ja bih izdvojio test crtanja sata, zato što mu je osnovna karakteristika da se izrazito brzo provodi, a da mu je rezultat jasan i jako pomaže u komunikaciji otkrivenog kognitivnog popuštanja, koja pomože u izbjegavanju mogućeg nerazumijevanja s pacijentom kojem nije lako prihvatiti da ima kognitivno popuštanje. Međutim, kad je on suočen sa zadatkom koji zapravo razumije, a to je crtanje analognog sata koje pokazuje određeno vrijeme, recimo ovdje je to trebalo biti 10:10, onda to osoba naprosto je suočena da on nije u stanju odraditi taj zapravo jednostavan motorički zadatak zbog kognitivnog popuštanja. I s provođenjem testa crtanja sata, ukoliko on bude suboptimalan, si otvarate područje i sam pacijent već prepoznaje potrebu za radom na tom pitanju. I sad za kraj samo mala ilustracija koja ilustrira
ono što je zadaća i u kom smjeru bi svaki obiteljski doktor u skrbi za kognitivno popuštanje kao jedan arhetip, odnosno model rada sa starijima trebao biti, a to je da suočavamo stariju osobu s neočekivanim stanjem. Dakle, izbjegnite rutinu. Dakle, dobar dan gospodine, kako ste, jeste li dobro, jeste bili na placu? Da, jesam, dobro je, sve u redu, sjajno, sve pet, izvolite vaši lijekovi i on ide doma. U takvom kontekstu smo u velikoj opasnosti da pogubimo ovo sve što smo ranije govorili, poremećaj apstraktnog mišljenja, teže snalaženje u vremenu prostoru. Dakle, izbacite pacijenta iz rutine, kao što vidimo na ovom karikaturici. Dakle, dajte mu zadatak. Zašto bi se ne bi jednostavan zadatak morao ostvariti da malčice testirate čovjekovu mogućnost snalaženja. Ja bih s ovim završio. Dakle, da ponovim, pokušao sam ocrtati kroz skrb o kognitivnom popuštanju, skrb za osobe starije dobi, i slijedom toga će u ovom dijelu, odnosno u ovom recimo malo mini simpoziju, još na tu temu govoriti kolegica koja izrađuje doktorsku dizertaciju proučavajući opterećenje njegovatelja osoba koji su oboljeli od Alzheimerove bolesti. Dakle, sad nam je potpuno jasno, odnosno u najvećoj mjeri nam je jasno kako izgleda život pacijenta, međutim, ostaje još puno da istražimo kako izgleda život osobe koja skrbi za oboljelog, pa će vam o tome govoriti kolegica Miletić. A kolegica Sudarević će prikazati nešto o skrbi iz aspekta palijativnog liječnika, odnosno liječnika u palijativnom timu, koji brine i pomaže uz napredovalijim stupnjevima oboljelim od Alzheimera, koji su zapravo u značajnoj mjeri palijativni.